Evo, danas smo obilježili 170. obljetnicu Narodne čitaonice Riječke, čija je gradska knjižnica Rijeka slijedi. Dakle, to je sada naš 170. rođendan. Zapravo, gradska čitaonica znači kako kome, kao općenito gradska knjižnica. Ali moramo reći da je to mjesto koje ima svoju, svoju stalnu publiku, za razliku možda od nekih drugih naših lokacija koje imaju povremenu ili privremenu. Uistinu čitaonica ima stalnu publiku, dakle govorimo uistinu o našim članovima koji gotovo svakodnevno dolaze čitati dnevni tisak. Rijeka uvijek bila specifična, dakle ona je imala jedan svoj, rekli bismo, povijesni put. A čitaonica je naravno bila simbol, dakle, tog narodnog duha, tog jednog, rekli bismo, nacionalno osviještenog duha, što je naravno onda u onom kontekstu Rijeke, onoga vremena, dakle, stvarao jedan poseban, rekli bismo, problem. Jer građanstvo se zapravo nije, rekli bismo, određivao samo na taj način. Znači, imate i različitih struja, različitih zapravo frakcija, da tako kažemo. I onda je naravno u toj konstelaciji, jeli, čitaonica imala upravo tu ulogu čuvanja tog identiteta. Znači, je bilo polu ilegalno. A ne, nije bilo polu ilegalno, ali je bilo zapravo specifično. Dakle, govorimo o tome da je trebalo zapravo stvoriti jednu svijest, graditi jedan kontinuitet kojeg zapravo do tada nije bilo do uvjetnih okolnosti, pa je čitaonica na neki način bila građanski klub. Radi se o istraživanju zapravo jedne kulturne ustanove koja je djelovala kao jedan građanski klub kroz dugo vremena i koja predstavlja zapravo jedan zanimljiv značajan kontinuitet, jedan značajan kontinuitet zapravo života ovoga grada. Ja sam pokušao zapravo u ovoj knjizi dati ono što je nepoznato, znači istražio sam određene znamenite ljude koji su sudjelovali u tome, posebno jeleki prvoga predsjednika te čitaonice, prvoga potpredsjednika, jer mi se činilo da je nedovoljno to poznato, pa sam na neki način onda išao u to istraživanje, znači njihovih zapravo života, i otkrio sam u stvari jeli taj jedan cijeli potonuli svijet koji je u stvari nekako zaboravljen, nažalost, jeli, zbog povijesnih okolnosti koje su bile tada u samoj Rijeci. Rijeka je, mislim, jedan od rijekih gradova koji ima takav kontinuitet. Jako mi je drago da je se dogodilo ovo zapravo sa tom obljetnicom, jer je na neki način to, mislim da je to jako bitna stvar i za identitet grada i zapravo njegovu kulturnu svijest. Dakle, što se događa? Dakle, imate ovu godinu 1918-19. kada zapravo čitaonica postaje simbolom nečega što zapravo, jel, novim, rekli bismo, strujama to nije zapravo odgovarano, tako da. Tako da imate naravno poznatu priču, i to je već elaborirano davno, da imamo zapravo, jel, demoliranje čitaonice. Znači, dogodilo se jedan povijesni trenutku da je ta ustanova zapravo bila gotovo uništena, jel, znači fizički uništena. Koji su razlozi bili toga? Poznate. Prima tome, i onda naravno nakon toga razdoblja imate ponovno obnovu rada, 45. godina počinje nova priča. Znači, kontinuitet i diskontinuitet, to je Rijeka. Nemate nikad pravocrtni razvoj, nego se zapravo sve skupa odvija. Tako da je pravo čudo da je ta institucija zapravo došla do ovih današnjih dana, jer se zapravo nikada ne može to predvidjeti. Znači, politika, povijest je nešto što se događa, a ustanova, grad je nešto što i dalje mora živjeti. A tu je dokaz zapravo upravo ta živost, te čitaonice, čini mi se da je vrlo zanimljiva, i ona govori upravo u toj želji, u upornosti da se nešto sačuva. Dakle, to moramo cijeniti. Mi kao građani Rijeke moramo to shvatiti zašto je to tako bilo važno tim nekadašnjim Riječanima i zašto bi to moglo biti važno nama današnjim Riječanima. Govorimo zapravo o tome da je čitaonica bilo mjesto gdje se čitalo, gdje se širilo znanje, koje je zapravo bilo mjesto druženja, koje je bilo zapravo mjesto života. To nisu bila mrtva mjesta, to su bila mjesta koje su imale svoju funkciju, znači u tadašnjem životu, ali moramo zapravo to dokazati. Znači, moramo sve ono što zapravo tvrdimo, moramo zapravo dokazati na temelju povijesnih izvora. I moje istraživanje je bilo dugotrajno. Ja sam tražio, znači, baš recimo podatke iz starih periodika, iz starih novina, časopisa, arhivskih izvora i pokušao složiti zapravo jednu priču o svemu tome. Tako da je u stvari, kao što je rečeno, to nije monografija u pravom smislu riječi, jer ona znači hoćela cjelovitu povijest kronološku, nego je to zapravo tematska povijest, znači po određenim temama, po određenim, znači, sadržajima. Tako da je to objedinjeno sada na jednom mjestu. Mislim da je to nedostajalo na neki način da bi se razumjela cijela problematika zapravo te povijesti, te naše čitaonice.
Znači, građa je zapravo raznorodna, pristup je bio moj zapravo autorski, pokušam zapravo dati jednu interpretaciju vlastito. Mislim da to može biti korisno svakome ko se bude eventualno pozabavio ili zanimao, znači, za to u budućnosti. Tako da, evo, s te strane mi je drago da sam kao autor zapravo sudjelovao u tom našem zajedničkom projektu.